Postoji jedan citat na koji se često podsjetim, jer mi je jako pomogao svaki put kad bih ga se sjetio. Ako cvijet ne procvijeta, kriviš li cvijet ili njegovo okruženje? Razmisli o tome na trenutak. Ako neka biljka ne cvijeta, hoćeš li odmah reći da nešto nije u redu s biljkom? Ili ćeš prvo provjeriti tlo u kojem raste? Hoćeš li provjeriti dobiva li dovoljno svjetla? Kakav je zrak oko nje? Ima li dovoljno vlage? Jer svi ti faktori određuju hoće li biljka rasti i procvjetati. I sad razmisli, mi smo taj cvijet. Ako ne rastemo, ako ne napredujemo, ako se osjećamo zaglavljeno, pitanje nije što nije u redu sa mnom, nego kakvo je moje okruženje. Da li nas podržava ili nas koči? Jesmo li okruženi ljudima i situacijama koje nas hrane i potiču na rast? Ili smo u okruženju koje nas iscrpljuje i guši? Ponekad, umjesto da sumnjamo u sebe, trebamo samo promijeniti svoje okruženje. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj i želiš više motivacije i inspiracije, zapratite me i ostanimo zajedno na ovom putu rasta.